Lijep pozdrav svim fanovima nokaut faze svjetskog prvenstva, vi ste u prvih 11. Završene su skupine svjetskog nogometnog prvenstva, također poznati su svi parovi 16. finala ili tiga nokaut faze svjetskog prvenstva i sve ćemo to danas lagano prokomentirati u ovom videu. Dakle, vidjet ćemo što se to događalo po skupinama, prisjetit ćemo se kako je to izgledalo i vidjet ćemo što bi se moglo događati u nastavku turnira. Za nas je jedna jako zanimljiva nogometna večer ili jutro gdje je Hrvatska opet preko živaca svojih navijača uspjela pobijediti i proći skupinu, znači pobjeda nad Ganom 2-1. Onda nam je tu još Kolumbija pokazala da ovakav Portugal uopće ne bi trebao biti prijetnja Hrvatskoj niti bilo kojoj reprezentaciji na ovom svjetskom prvenstvu, budući da to Portugal jednostavno ne opravdava status nekoga favorita i neke ekipe koja bi trebala doći barem do polufinala svjetskog prvenstva. To protiv Kolumbije nismo vidjeli. Također odigran je jedan od najkontroverznijih utakmica svjetskih prvenstava, to je ona između Alžira i Austrije koja je završila 3-3. Dakle, Austrija je dva put vodila, da bi se Alžir dva put vraćao, na kraju u 95. minuti Alžir pogađa za 3-2 i ubacuje Iran u 16. finala svjetskog prvenstva, da bi samo minutu kasnije Švicarska izjednačila na 3-3, da bi Iran po drugi puta ispao sa svjetskog prvenstva u skupinama. Dakle, čak rezultat nije toliki problem koliki je problem onih 20 minuta u drugom poluvremenu kada su Austrija i Alžir igrali jednu, ne znam, dodavali se lagani trening usred svjetskog prvenstva, dakle nešto što je bilo jako teško za gledati, ali o tom potom. Mahrez 2 gola, čovjek sa 36 godina, Aveopo ga vidimo na velikoj sceni, drago mi je za tega igrača, bio onaj dan igrača kojega baš volite gledati na terenu, sad već dugo godina ne igra u Europi, pa je baš bilo lijepo gledati kako zabija 2 pogotka na svjetskom prvenstvu. Ali ajmo vidjeti skupine i prokomentirati što se tamo sve izdogađalo. Dakle, grupa A, znači ništa posebno, Meksiko je tu odradio domaćinski 9 bodova, Južna Afrika na drugom mjestu što je nekako lagano iznenađenje, ali rekao sam i u najavi svjetskog prvenstva u prognozama da ne bi bilo čudno ni da Južna Afrika ovdje završi druga, ja sam stavio Koreju naravno na drugom mjestu jer je ipak ekipa sa iskustvom. Međutim, Južna Afrika je sasvim zasluženo pobjeda tu utakmicu u međusobnom dvoboju i prošla dalje, tako da ništa sporno u ovoj skupini. Grupa B, Bosna i Hercegovina je tu odradila ono što je trebala, bod protiv domaćina i pobjeda nad Katarom. Jest da bude malo taj poraz 4-1 Švicarska, ali znamo da se to dogodilo nakon crvenog kartona, pa to ne možemo uzimati u obzir. Ali Bosna i Hercegovina je napravila ono što je trebala, dakle ono što su želje i očekivanja možda nekakva bila da Bosna i Hercegovina tu pobjedi i Kanadu, izme bod Švicarskoj, ipak možda Bosna i Hercegovina još nije spremna bila u ovoj fazi prvenstva nešto ponuditi više, jer se tu pazilo da se ne izgori odmah u skupini, a sada je već u nokaut fazi neka prilika da se napravi možda nešto veće, jer sada je već podcijenio Bosnu i Hercegovinu, već oni tu vidu prolaz dalje, tako da Bosna i Hercegovina može odigrati oni svojih klasičnih 1-1 i onda na penale izbačiti domaćine prvenstva, ali to ćemo govoriti u drugom dijelu videa. Dakle, Švicarska tu prvak, Kanada druga i Katar daleko četvrti. Grupa C, Brazil i Maroko su podijelili bodove u toj svojoj utakmici, iako je Maroko pokazao bolji dojam, na kraju Brazil prvi radi bolje gol razlike. Škotska je osvojila 3 boda protiv Haitija, međutim u toj utakmici Haiti je možda trebao pobijediti jer je izgledao bolje i napadao većinu vremena. Grupa D, dakle Turska tu podbacila, to je sasvim jasno, međutim očito da je ne znaju igrati protiv momčadi koje se brane kao što su Paragvaj i Australija, dok vidjeli smo protiv SAD-a koji je igrao nogomet tu utakmicu, da je Turska tu došla do pobjede, ali kasno za Turke. Sada je na kraju prvi 6 boda, Australija, Paragvaj sad po 4 idu dalje. Grupa E, znači Ekvador je odigrao sjajnu utakmicu protiv Njemačke, pobjedio i spasio se od onega neriješenoga sa Curaçaom, dakle fantastična utakmica Ekvadora, baš su me oduševili tu utakmicu i zasluženo idu dalje. Njemačka je obala bjelekosti sa po 6 bodova, obala bjelekosti prvi put prolazi u nokaut fazu svjetskog prvenstva. Grupa F, Nizozemska odradila jako dobar posao, Japan također sasvim solidno, Švedska je tu prošla, ali onaj poraz od Nizozemske baš upada u oči i to mislim da im se neće baš da će im se nešto slično ponoviti protiv Francuske u 16. finala. Grupa G, kakva je ovo grupa bila, Belgija je baš prve 2 utakmice potpuno razočarala. Ajde, bila protiv Novog Zelanda na kraju, ali
ako budu više izgledali kao ove prve dvije utakmice, to neće biti dobro za njih. Egipat je konačno prošao skupinu svjetskog prvenstva. Iran je, vidjeli smo, 2 puta ispao sa svjetskog prvenstva ove godine, tako da velika šteta za njih. I Novi Zeland 1 bod. Grupa H, znači Španjolska je tu odradila svoj posao, mada je bilo panike nakon neriješenoga sa Cabo Verdeom, ali oni su odradili druge utakmice sasvim solidno. Cabo Verde na kraju ide dalje sa 3 neriješene rezultata i oni će biti najslabija reprezentacija u 16. finala što se tiče bodova i svega, jer imaju 3 boda, kao i Senegal koji je u svojoj skupini završio 3. Međutim, Senegal ima bolju gol razliku. U ovoj skupini H, znači, Urugvaj je debelo podbacio, Urugvaj podbijeli su, on je odigrao stvarno loš turnir i žao mi je najviše vratara Muslere koji je na kraju skrivio 3 gola koje su primili Urugvajci na ovom svjetskom prvenstvu, zaista za jednu legendu te zemlje velika šteta da se tako oprosti od reprezentacije. A u grupi I, znači, Francuska je pokazala silu i na ovom svjetskom prvenstvu, 9 bodova bez ikakvih problema. Norvežani drugi sa 6 bodova, međutim mene je stvarno zasmetalo kako su ušli u utakmicu protiv Francuske, ostavili su dakle većinu prve postave na klupi, valjda da se glavne zvijezde ne sramote već u skupini svjetskog prvenstva, to me razočaralo. Senegal nije pokazao ništa pretjerano, nekakvih 15-20 minuta protiv Francuske, ali nisu pokazali nešto što se možda od njih očekivalo da budu veća prijetnja Norvežanima i Francuzima. Irak tu zadnji. Grupa I, Messi prvi sa 9 bodova, Austrija i Alžir sa 4 boda idu dalje, to smo rekli na koji način se to dogodilo, i Jordan na kraju zadnji bez boda. Grupa K, Portugal je za mene jako podbacio, ne samo rezultatima nego igrom, znači protiv Konga i protiv Kolumbije to izgledalo zaista loše. Odnosno, ne sad loše, ali nedovoljno za momčad koja se spominje kao neke blage favorite za osvajanje ovoga svjetskog prvenstva. Dakle, nismo tu vidjeli od Portugala ništa zanimljivo i ako budu ovako nastavili igrat i dalje, mislim da Hrvatska ima velike šanse proći pored ovakvoga Portugala. Kongo je prošao dalje, Kolumbija na kraju, ja sam ih malo podcijenio, sasvim zasluženo prvo mjesto u ovoj skupini, vidjet ćemo koliko su zaista jaki u sljedećem krugu, i Uzbekistanu je naravno zadnji. Grupa L, Hrvatska klasično, tu su 2 pobjede, tu je 6 bodova prolaza grupe, tako da sasvim dovoljno i dobro. Englezi na kraju prvi sa 7 bodova i Gana je tu ostvarila 4 boda u ovoj skupini, Panama bez gola i boda na svjetskom prvenstvu. A sada da proletimo kroz parove 16. finala, znači Njemačka, Paragvaj, znači to ponavlja se 2002. godina kada su igrali u osminu finala, Njemačka je tada teško izvukla pobjedu od 1-0 i prošla dalje, na kraju su bili i finalisti svjetskog prvenstva. Francuska, Švedska, mislim da bi se tu Šveđanima mogla ponoviti nekakva Nizozemska, jer gledajući jednu i drugu reprezentaciju i formu na ovom prvenstvu, ovdje je nekakva velika pobjeda Francuske, tako to meni izgleda. Južna Afrika, Kanada, ja bi stvarno volio da Južna Afrika ovdje prođe, baš su me oduševili tu zadnju utakmicu protiv Južne Koreje i biti će ovo po meni jako izjednačen dvoboj, naravno Kanađani kao domaćini, kao nekakva, ajmo reći, ozbiljnija reprezentacija sa većim imenima bi trebala doći do pobjede, ali ja ne isključujem ovdje jedan iznenađi prolazak Afrike. Nizozemska, Maroko, znači par boli glava, par već u ovom dijelu natjecanja. Ovo će biti brutalno zanimljivo za gledat. Ja tu stavljam na Maroko. Znači, tako djeluju mu ko puno jača i fizički moćnija reprezentacija u ovom trenutku, također i njihova igra je jako dobra. Mislim da je ovdje meni Maroko favorit sigurno. Portugal, Hrvatska. Dakle, rekli smo već da Portugal nije onaj Portugal koji bi trebao biti možda, tako da mislim da Hrvatska ovdje ima šanse da prođe ove Portugalce. Samo moramo izaći ili sa nekakvim gardom da idemo igrati s njima nogomet kao što su Kolumbijci napravili sada u njihovoj zadnjoj utakmici na svjetskom prvenstvu. SAD, Bosna i Hercegovina, tu smo preskočili Španjolsku i Austriju. Dakle, Španjolska protiv Austrije, mislim da to Španjolska pobjeđuje bez nekih većih drama. Evo, znači, Hrvatska ima put kao i Maroko, prošlo svjetsko prvenstvo, na putu su znači Portugal i Španjolska i to bi trebalo, ili ako je Maroko mogao proći do polufinala, na taj način može valjda i Hrvatska. SAD i Bosna i Hercegovina, znači to je par koji, Bosna treba proći, jer, rekao sam, Amerikanci tu klasik, oni su podcijenili već Bosnu i Hercegovinu i mislim da Bosna i Hercegovina ovdje ima šanse, svakako jedan ždrijeb koji nije Brazil, nije Argentina, nije neka takva reprezentacija. Amerikanci su prolazili, mada su
ipak domaćini ipak imaju neke solidne igrače. Pulušić vidjeli smo kad igra da radi razliku na terenu, da se radi igraču koji se pripremio za ovo svjetsko prvenstvo i koji može dovesti svoju momčad do pobjede, tako da biti će ovih problema za Bosnu i Hercegovinu, ali ide. Mislim da je Ždrijeb mogao biti negdje možda puno teži, tako da ovo čak i nije toliko loše. Belgija, Senegal prvi put će igrati međusobno i od Senegalaca nismo puno vidjeli, nismo ni od Belgijaca, ali tu zadnju utakmicu, međutim Belgijci imaju ozbiljniju momčad i mislim da ovdje Senegal nakon ovakve igre u skupini da ipak ovdje Belgija je favorit. Tako da ako gledamo sada nekakav kako bi se put mogao odvijeti do polufinala, pa u ovom prvom dijelu tu su Njemačka i Francuska kao glavni favoriti, naravno mogu naletiti na Maroko, neke od njih, i to će onda biti ili Nizozemsku i to bi mogao biti također zanimljiv dvoboj. Naravno Francuzi su ovdje debelo favoriti, ali pitanje je šta bi se moglo dogoditi dalje. A ako gledamo ovaj donji dio, znači tu Hrvatska i Bosna i Hercegovina mogu igrati u četvrtfinalu svjetskog prvenstva, pa gdje nas stave prije polufinala ili finala, pa strašno, ali dobro, ajde, kad se nađemo tamo mislim da će to biti fantastičan derbi. Gledajući ovu drugu stranu imamo parove Brazilije protiv Japana, što će biti jako zanimljiva utakmica. Brazil i Japan su već nekoliko puta igrali međusobno i Japan je pobjedio samo jedan put i to je bilo njihovom zadnjem dvoboju prošle godine kada je Japan stavio 3-2, međutim to je bila prijateljska utakmica, tako da, ali svakako zanimljiv par. Mislim da ovdje će biti jako tijesno i za Brazilce, ali Brazil, ajmo reći, po nekakvom talentu, ali po igrima bit će zanimljivo. Obala Bjelekosti Norveška, ja bih volio da ovdje Obala Bjelekosti prođe dalje, ali pitat će se nešto i Haalanda i prvu postavu Norveške koja ipak valjda zna nešto odigrati, tako, ali bit će isto jedan jako nezgodan par, teško je za prognozirati. Meksiko, Ekvador. Dakle, Ekvador je odigrao sjajnu utakmicu protiv Njemačke, Meksiko je domaćin, Meksiko još čeka 5. pobjedu na svjetskom prvenstvu, odnosno 5 utakmicu da odigra na svjetskom prvenstvu, jer uvijek bi ispali, kad bi prošli skupinu, uvijek bi ispali u osmini finala, tako da sad oni čekaju osminu finala, ali u ovom sustavu sa više reprezentacija. Međutim, ovdje Ekvador, te dvije momčadi su odigrali zadnje 3 susreta neriješeno. Mislim da bi tako moglo biti ovdje, jer Ekvador je dosta tvrd, Meksiko je domaćin, biti će tu dosta opreza, ali ipak nekakvu šansu daje Ekvadoru radi. Pokazali su protiv Njemačke da znaju igrati napadački, tako da nekako mi djeluju bolje. Engleska protiv Konga, Demokratske republike Kongo, Englezima je dobar Ždrijeb, međutim, evo, nadam se da Englezi rano ispadaju, međutim, jako teško u ovoj utakmici. U donjemu dijelu Argentina, Cabo Verde. Argentini je otvoren put, znači, rećemo malo kasnije Argentina, znači Cabo Verde, mislim da Argentina to treba pobijediti. Australija, Egipat, zanimljiv susret, ali Egipćanima dajem prednost radi Salaha. Alžir, Švicarska, ja mislim da će ovdje biti, ako to može biti senzacija, da će ovdje Alžir proći. Švicarska mi stvarno ništa nije posebno pokazano na ovom prvenstvu. I na kraju Kolumbija, Gana, gdje Kolumbija je očito trenutno boljoj formi, odnosno boljoj igri, i mislim da bi ovdje Kolumbija trebala proći dalje. Ali ako gledamo ovaj dio gdje je Argentina ima otvoren put do polufinala, znači nema tu nekih momčadi osim Kolumbije koja djeluje kao nekakva velika prijetnja, tako da bi Argentina mogla doći vrlo lako do polufinala i onda se dogodi da u prvom dijelu gledamo Brazil kako dođe do polufinala i to u četvrtfinalu izbacuju Engleze. Tako, ajmo reći, gledajući nekako sa strane koji su najbolji timovi u tem potovima, tako djeluje da će Brazil i Engleska igrati jedno četvrtfinale, a Argentina i Kolumbija drugo, i da se onda Brazil i Argentina sastaju u polufinalu svjetskog prvenstva, što bi bio El Clasico reprezentativnog nogometa. Dakle, ako zanimljivo će biti znači brutalno će biti zanimljivo svjetsko prvenstvo, pa to ne može biti nego zanimljivo, ali ima jako zanimljivih parova već u 16. finala, znači ako izdvajamo one najbolje, to su Nizozemska, Maroko, znači fantastična utakmica. Portugal, Hrvatska, mislim da je isto jedna velika, ajmo reći, utakmica. Također Brazil, Japan, jer Japanci su ipak u svijetu nogometa postali, vamo reći, dosta momčad s puno respekta, tako da i to će biti, vamo reći, među top 3 utakmice 16. finala svjetskog prvenstva. Znači, biti će zanimljivo i kreće već večeras kada igraju Južna Afrika i Kanada, i ja se nadam jednoj senzaciji da je Južna Afrika ide u osminu finala. Eto, drago mi da ste pogledali video, mi ćemo se vidjeti u sljedećem videu sa novim idejama, zato lijep pozdrav i bili ste u prvih 11.